U Osijeku su predstavljeni rezultati unaprijeđenog i transparentnijeg izbora direktora gradskih tvrtki. Prema dogovoru vladajuće većine, a na inicijativu MOST-a, uvedene su novosti od kriterija do postupka izbora. Budući direktori gradskih tvrtki tako moraju imati visoko obrazovanje te najmanje 5 godina iskustva na upravljačkim funkcijama. Kandidati koji se prijave potom prolaze testiranje Nezavisne agencije za ljudske resurse, a tek iz tako suženog izbora članovi nadzornih odbora odabiru kadar. Prvi tako izabrani kadrovi imenovani su u 4 gradske tvrtke i čak je 2 novih direktora nestranačkih, odnosno iz privatnog sektora. Među njima i Nataša Brčić, nova direktorica športskih objekata, te Alan Vukašinović, novi direktor Osječkog sajma. Za vođenje pak BIOS-a po novoj metodi izabrani Saša Lamza, a ukopa Hrvoje Ostrički. Po novom, direktori gradskih tvrtki ne potpisuju ugovor za ostajanje u sustavu, nego na mandat od 4 godine. U slučaju iznenadnog ranijeg otkaza dobit će otpremninu od 3 plaće. Đakovo je jučer već u ranim prijepodnevnim satima potresla vijest kako se u ulici Ivana Gorana Kovačića dogodilo ubojstvo. Naime, nakon kraćeg verbalnog okršaja, 57-godišnjak je 64-godišnjaku zadao više ubodnih ozljeda, uslijed kojih je isti i preminuo usprkos brzom izlasku i intervenciji hitne medicinske pomoći. Brzom intervencijom đakovačkih policajaca, počinitelj je nedugo nakon nemilog događaja uhvaćen te je priveden u policijske prostorije. Kriminalističkim istraživanjem kao motiv ubojstva utvrđeni su neriješeni poslovni odnosi. Nakon toga priveden je u pritvorsku jedinicu policijske uprave Osječko-baranjske, a županijskom državnom odvjetništvu protiv 57-godišnjaka podnesena je prijava za kazneno djelo ubojstva za koje je najmanje zaprećena kazna 5 godina zatvora. Na današnji dan 6. listopada 1991. počeo je napad srbočetničkih postrojbi takozvane JNA na Orlovnjak, gospodarsku farmu između Antunovca i Tenje. Nekoliko desetaka lako naoružanih branitelja nije očekivalo masovni napad neprijateljskih oklopnjaka, tenkova i transportera koji su ih okružili i žestoko napali. Tada je poginulo 5 branitelja, još toliko ih je nestalo, što je još uvijek veliki problem koji i dalje tišti članove njihovih obitelji. Na obilježavanju 26. obljetnice pogibije hrvatskih branitelja iz izaslanstva općina Antunovac, Hrvatske vojske i vojne policije te obitelji poginulih i nestalih branitelja položili su vijence i zapalili svijeće kod spomena obilježja kod Orlovnjaka. Najteže je što još uvijek nisu procesuirane, a kamoli kažnjene osobe koje su počinile ovaj zločin. I ovog je puta upućen apel nadležnim državnim tijelima RH, ali i svim onim nepoznatima koji zasigurno imaju saznanja o sudbinama nestalih da to konačno i javno kažu. Na sajamskom prostoru Pampas od danas do nedjelje otvoren je 20. osječki jesenski sajam. Preko 220 izlagača iz različitih područja djelovanja poljoprivrede, mehanizacije, obrtništva i usluga tisućama će posjetitelja ponuditi svoje proizvode. Sajam se održava u 2 paviljona i na otvorenom prostoru, a najveći dio izlagača na Pampas dolazi već dugi niz godina. Osim proizvođača i trgovaca, građanima se predstavljaju i gradske tvrtke, ali i nekoliko općina, grad Otok, Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Osijek, te obrtničke komore Osječko-baranjske i Međimurske županije. Ulaz na sajam je kao i svake godine besplatan. Vodstvo KK Vrijednosnica Osijek službeno je predstavilo logističke igračke snage s kojima ovaj stabilan član A1 Hrvatske košarkaške lige ulazi u novu prvenstvenu sezonu koju će otvoriti nedjeljnim gostovanjem u Zagrebu kod istoimenog domaćina. Predsjednik kluba Aleksandar Hrkač istakao je kako je uprava ojačana za nekoć reprezentativnog hrvatskog atletičara te uspješnog poduzetnika Ivana Mustapića, dok je momčad osvježena dolascima Australca Joyce-a, Amerikanca Taylora, Izraelca Levisona te domaćim igračima Markulinom Bobanom, Brkićem i Anzulovićem. Iako su brokere u ljetnoj stanci napustili članovi prve petorke, Amerikanac Robinson, Jakov Mustapić i Vuković, ambicije su ponovno izboriti plasmanu do igravanja za prvaka Hrvatske. Sportski direktor Renato Martinko najavio je borbu za svakog gledatelja navijača osječkog košarkaškog prvoligaša. Vikend će početi proljepšanjem vremena. U unutrašnjosti zemlje bit će djelomice povremeno i pretežno sunčano, ujutro mjestimice uz maglu. U kopnenim će predjelima biti umjerenog, u Slavoniji mjestimice jakog sjeverca i sjeveroistočnjaka. Jutro će u kontinentalnoj Hrvatskoj biti razmjerno svježe s temperaturama zraka između 2 i 6 Celzijevih stupnjeva. Dnevne temperature zraka bit će između 13 i 18 Celzijevih stupnjeva na kopnu.